Evo, nastavljamo. Što čini Duh Sveti? Najlakše će mi biti da vam prikažem jedan mali pokus. Može? Jel vidite, vidite svi tu gdje jeste? Hm? Jel me možete vidjeti? Grgo, ne treba. Grgo mi je ovoga klima da vidi. Dobro je, bravo Grgo. Najveći vjernik. Ovoga. Ja ovo zovem Norin poučak, jedan da vam pokažem šta Duh Sveti čini u našem životu. Znači, ovo je lijepa čista voda, jel tako? Evo, a jel bi se neko htio poslužiti? Imam ovdje jedne malo ovako. Ne, nije Coca-Cola. Ovo je manje štetno od Coca-Cola. Ovo je fundač od kave. Fundač od kave zamiješan u vodu. Ovoga, jedino bi Ljubica mogla popiti, da. I sad slikovito će nam poslužiti kao primjer toga grijeha u našem životu. Znači, ajmo reći da smo mi čaša. To jest, mi smo posuda u kojoj možemo imati određeni sadržaj. I sad, ova čaša je ispunjena grijehom. A uzmimo da je ovaj bokal predstavlja Duha Svetog koji se želi izliti u naš život. E sad imamo problem, jel tako? Ovdje je sveti, čisti, savršeni duh, Boži, a ovdje je šporkica, jel tako? I sad šta se događa? Recimo, mi dođemo u neku atmosferu u kojoj nam Bog djeluje na nas. Dođemo u priliku. I u toj prilici Bog nam pokaže neke stvari da su u našem životu grijeh. I mi se pokajemo. I onda se događa otprilike ovo, jel? Znači, ono što izađe vani nije baš lijepo, jel tako? Vani izlazi upravo ta šporkica. Znači, kroz pokajanje grijesi naši izlaze na površinu, ali to nije loše. Neko kad vidi ovo sve ovako zašporkano i prljavo, onda kaže, ajme, bolje da se nisam tome ni izlagao, jer vidiš šta iz mene izlazi. Dok nisam dirao, nije ni smrdilo, jel? Međutim, onda ako ide dalje, jel? Šta se događa? Jel vidite kako izgleda voda? Hm? Znači, jednostavno, šporkica izlazi vani i sve manji je miks u našem životu i postaje sve čišće ono što je u nama. I Duh Sveti dobija sve više prilike da njegov Sveti Duh, znači, se izražava kroz nas. I ako bi to nastavili raditi, jel? Ono što bi se zapravo događalo je ovo, jel? I otprilike na ovoj razini je većina od nas. Jel? Ako bi nastavili ljevati, zaista ono što bi se dogodilo je da bi šporkica potpuno izišla, a ostalo bi samo čisti sadržaj Svetog Duha. U svakoj našoj prilici, kada se izlažemo Svetom Duhu, kroz obožavanje Boga, kroz pokajanje, kroz čitanje Božje riječi, zapravo kako nas Duh Sveti ispunjava, tako iz našeg života izlazi i otpada ono loše. Možemo dati drugu sliku, možemo dati kada dolazi jesen, ne treba čupat lišće, jel tako? Ono se samo suši i otpada. Znači, to je ono što se i nama događa. Kada Duh Sveti dođe u naš život, jednostavno ne treba čupati te sve stvari. One same otpadaju. Jer Duh Sveti to čini. On jednostavno posuši ono što ne valja i to otpada kao suho lišće. Da bi izašlo u proljeće novo, zeleno, svježe. To je sad godinu dana u jednom danu ubrzano. Samo staviš onu kameru i onda vidiš zapravo da taj cijeli proces koji se događa, da je proces koji Duh Sveti čini. Evo ćemo malo ove bijele. Da bude ipak bolje stanje. Znači, Duh Sveti definitivno radi tu stvar da pokušava nama pokazati da smo mi grešni. Znači, da zapreka za njegovo djelovanje u našem životu je grijeh.
Razlog zašto mi ne možemo biti ispunjeni Svetim Duhom su pogrešne misli, pogrešni stavovi, pogrešna djela, pogrešne riječi koje zapravo cijelo vrijeme ispunjavaju naš život. I kao što u ovom pokusu koji sam vam prikazivao, kada znači izljevamo vodu, čistu vodu u tu čašu, to izlazi vani, ali dobro je da izlazi, jer to znači da nešto drugo se ispunja. I Božja riječ nam kaže ispunjavajte se Svetim Duhom. Tako da nek vam ne bude čudno ako se otvorite za to da Duh Sveti djeluje u vašem životu, da jedna od prvih stvari koje će se dogoditi je da će vaši, da ćete doći do toga da budete duboko uvjereni u vlastitu grešnost. I neke stvari koje prije ne bi ni, neko je davao primjer, u grupi smo pričali, pa kaže ja sam prije najnormalnije psovao. To mi je bila uzrečica. I to mi uopće nije smetalo. I kako sam počeo čitati Božju riječ i molit se, ja sad ako opsujem, to tako glasno čujem. To tako smeta. I onda počinje smetati sve više dok ne prestane. Jel? Tako Bog to radi. Da nije to super. Što je rođeno od tijela, tijelo je, što je rođeno od duha, duh je. Ne čudi se što ti rekoh, treba da se odozgo rodite. Znači, kao i sa rođenjem. Ne događa se tako da neka žena zatrudni i danas rodi. Znači, sve se dogodilo u jednom danu. Znači, to ne ide tako. Nego postoji začeće, trudnoća, porod. I u našem slučaju postoji začeće za novo rođenje, za duhovno rođenje. Sjeme duhovnog rođenja je riječ Božja. Znači, neko ti sije Božju riječ ili učitaš iz Biblije. I to sjeme koje dolazi u tvoj život, ako padne na dobro tlo, onda ono se začne. I počinje ta trudnoća, to jest počinje bubriti u tebi. Novi život se stvara u tebi. Dok ne dođe do tog trenutka rođenja, novog rođenja, znači pokajanja i primanja Duha Svetoga. To je taj novi život koji dolazi. Znači, slično kao što je novo rođenje slika iz običnog rođenja, da bi mi bolje razumjeli, tako i začeće i trudnoća predstavljaju jedan proces koji Bog na nama radi. Svjetlo istinito koje rasvjetljuje svakog čovjeka dođe na ovaj svijet, bijaše na svijetu i svijet postade po njemu. To je ono s postanka što smo govorili. A svijet ga ne upozna. K svojima dođe, ali ga njegovi ne primiše. A svima koji ga primiše, dade vlast da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji nisu rođeni ni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. Znači, ovdje jasno govori da se dijete Božje postaje tako što primaš Isusa Krista. Oni koji su primili Isusa Krista, oni bivaju rođeni od ozgo. Je li vama taj pojam biti rođen od ozgo, je li vam on malo čudan? Duhovno rođenje, da li vam je to neobično? Znači, trebalo bi vam biti. Ja mislim da to je živa misterija kako Bog može čovjeka koji je odrastao u njemu napraviti takav preporod iznutra da je to njemu kao da je tek počeo živjeti. Kad mi razmišljamo o djeci, znači postati dijete Božje, nanovo se roditi, postati dijete Božje, ovdje nas muči to što jedna pogrešna koncepcija. Znači, mi smatramo ovako, grešnici su odrasli, a djeca su dobra. Roditelji, je li to istina? Djeca nisu grešnici. Je li neko to misli? Misle ovi koji nisu rodili. Jel? Ili misle samo za svoje dijete. Jel? Moj mali. Moja mala. Biblija nas uči da svi ljudi nisu Božja djeca. Mi kad gledamo djecu, onda djeca zaista imaju jednu nevinost, naivnost, neiskvarenost. I dok god ne upadnu u nekakve gadnije filmove, njihovo griješenje na jednoj niskoj razini. To jest, čak je ono, možeš sa simpatičnošću im oprostiti, tako dalje, jer su djeca. Međutim, evo, čitao sam uoči ove teme o jednom 13-godišnjaku koji je svog susjeda od 8 godina, dječaka, silovao i onda ga je poslije toga sljedeći tjedan zavezao za drvo i zapalio ga je. To je dječak od 13 godina, znači, to je dijete. Tako da vidimo da
I on nije u svojoj 13. godini je samo nešto mu se dogodilo i postao je takav, nego to je već tinjalo u njemu. Da bi on mogao otići tako daleko, vjerojatno je već puno toga ružnoga i lošega u životu napravio. Niko se od jedan dan, jedno jutro ne probudi i kaže mogao bi silovat susjeda i zapaliti ga. Jel? Nego nešto se moralo već događati u tom dječaku prije. Već je iskusio neko zlo. I ovo je ono što je šokantna istina koja piše u Bibliji. Ko počinja grijeh od đavla je. Tko god je rođen od Boga, ne počinja grijeh. Naglasak je na počinjati, na trajno vršiti. Jer sjeme Božje ostaje u njemu, ne može ostati u grijehu, jer je rođen od Boga. Djeca Božja i djeca đavolska poznaju se po ovome. Tko god ne čini što je pravedno i tko ne ljubi svoga brata, nije od Boga. Znači ovdje vidimo da apostol Ivan uvodi dvije kategorije ljudi. Djeca Božja i djeca đavolska. I za mene je to bila zaprepašćujuća istina. Znači, prvo da Biblija nas ne uči da su svi ljudi Božja djeca. Znate kako kažu? Pa svi su ljudi Božja djeca. Ne, svi su ljudi Božja stvorenja. A Božje dijete ne postajemo time što smo stvoreni, što smo se rodili, nego Božje dijete postajemo kada se nanovo rodimo, kada prihvatimo Isusa Krista. Svima koji ga primiše, dade vlast da postanu djeca Božja. Što znači da svi oni ljudi koji nemaju to iskustvo se nalaze u kategoriji djece đavolske. I to je strašno. Znači, da je to meni neko rekao prije nego što me Natanane Bog pripremao da se s ovim susretnem, ja bi se jako uvrijedio. Ali to je Božja kategorija. Na temi u ponedjeljak koja će biti kako se mogu oduprijeti zlu, vidjet ćemo šta zapravo znači đavolsko dijete. Znači, đavolsko dijete nije sotonist, iako je i on đavolsko dijete. Nego to znači biti dio pobunjene rase koja živi svoj sebični grešni život neovisno o Božjoj volji. I Bog svakoj osobi daje priliku da iskorači iz te mase i pređe u njegovo kraljevstvo i taj ulazak se zove, ulazak u Božje kraljevstvo se zove novorođenje. I time postaje Božje dijete, Božji sin ili Božja kći. I onaj ko to je, njega ne treba puno uvjeravati da on to je. Jer on ima to iznutra osvjedočeno od Duha Svetoga. Znači, kada god se, uglavnom, ako ljudi nisu sigurni u to, uglavnom ta nesigurnost proizlazi iz toga što zapravo i nisu. Postoje iznimke kada su ljudi nesigurni zbog toga što su svašta proživjeli u svom životu i onda su u svemu nesigurni i onda im treba puno više pomoći da ono iskustvo koje su imali da ga prepoznaju. Ali kada ti primiš, kada doživiš novorođenje, tebi niko ne treba nagovarati da ti vjeruješ da si doživio novorođenje. Ti ga jednostavno jesi doživio. I kad ga doživiš, ti tad znaš da si to doživio. On će kad dođe dokazati svijetu zabludu s obzirom na grijeh, na pravednost i na sud. Znači, Sveti Duh jedna od uloga koje čini. I ovo što sad radimo u sklopu ove teme je najteži dio, nama najteže pada u učenju o Duhu Svetom. Znači, ovo da Duh Sveti donosi radost, da ozdravlja, da donosi ljubav Božju i tako dalje, to nam naravno svima paše i odgovara i to volimo. Međutim, ako Sveti Duh nas razuvjerava u naše zablude i uvjerava nas da smo u krivu, a onda nam pokazuje šta je istina, to nekako protiv toga se bunimo, opiremo se tome. Barem moje iskustvo je za mene i za ljude koje poznam tako. Da se ljudi jako teško rastaju od svojih dugogodišnjih uvjerenja. Tri zablude glavne o kojima govori su zabluda o grijehu, to jest što je to grijeh? Zabluda o pravednosti, znači šta znači biti pravedan pred Bogom? I zabludu o sudu, o Božjem sudu, znači šta to znači sud Božji? Znači ono što se dogodilo je da je, to će dokazati svijetu, znači svima nama koji živimo u ovom svijetu, zapravo kompas koji pokazuje dobro i zlo, koji pokazuje prave strane, je razbijen i svijet je u kaosu. Sve je zamućeno, sve je zmiksano. Uglavnom je nejasno. Ali ja sad mogu govoriti ovdje koliko god do navečer i pokušavati vas razuvjeriti u nešto. I neću uspjeti. Zato što ne može pomoći da čovjek čovjeku nešto objašnjava. Nego jedino što može pomoći je da Duh Sveti
iznutra, nježno, blago, čovjeka zove u pokajanje i u mijenjanje, u promjenu uma. To je obraćenje. Obraćenje, grčka riječ metanoja, znači promijeniti um, predomisliti se o nečemu. Promijeniti stavove. Znači, to može učiniti samo Sveti Duh. I ja bih ovdje volio staviti jednu pauzu i da, ako to želite, da svatko od vas, ako to želi, pozove Duha Svetoga svojim slobodnim izborom i kaže mu ovako, otprilike ovim riječima molitvu. Ako postoje stvari u kojima sam u zabludi, volio bih da mi ti to pokažeš, Bože. Dobrodošao, Duše Sveti. Molim te da me ti razuvjeriš. Molim te da mi pokažeš istinu, jer više me zanima istina nego da se ja uljuljam u svoje zabludi koja će na kraju loše završiti. Evo, ovdje možemo stati i mislim da je to molitva za svakog od nas, bez obzira koliko dugo poznajemo Boga. Znači, vjerujem da svako od nas ima prostora još da spoznamo više istine, a više zablude odbacimo u svom životu. Može? Evo, znači, svatko za sebe. Jednostavno, nemojte obraćati pažnju na druge, nego za sebe uputite Bogu molitvu u svome srcu, u tišini. Samo zazovite Boga i zamolite ga da one stvari koje su zabluda, koje nisu istina, da vam pomogne da ih prepoznate i da ih odbacite. I ono što je grijeh u vašem životu, da vam pomogne da prepoznate da se možete zato pokajati i odreći tog grijeha. I da Duh Sveti dobije prostora i pozovite Duha Svetoga, neka dođe. Duše Sveti, mi te molimo za čitav ovaj naš mali skup, da djeluješ na nas, da nam svima pomogneš da odbacimo zablude i da prigrlimo istinu. Da sve što te smeta, da se možemo pokajati, a ti si dobrodošao na ovom mjestu. Dođi, Duše Sveti, djeluj među nama, napravi svoje promjene. Molimo te to u Isusovo ime. Amen. Evo, probat ću sad ovdje biti nekako kratak i jasan, tako da dođemo do onog glavnog. Grijeh, najveći grijeh, najvažniji grijeh, nije laganje, blud, psovka. To je nešto što više manje svi ljudi rade. I to oni su plodovi grijeha. Znači, nitko od nas neće doći pred Božji sud i onda će nas Bog osuditi zato što smo nekad opsovali, slagali, jer svi smo sagriješili u Božjem zakonu. Znači, svi smo se toliko puta nagriješili da ako nam se bude vagali dobra i loša djela, nitko neće dobro proći. I zbog toga što su svi ljudi sagriješili, Bog je poslao Isusa Krista. I on je prošao Golgotu, prošao je križ zato da plati tu cijenu i da nam omogući oproštenje. I sad, ako je to cijena koju je Bog platio, ako je Isus prošao kroz sve to, zato da bi mi primili oproštenje grijeha, a mi ga ne prihvatimo i ne vjerujemo u ono što je on učinio, to je najveći grijeh. To je glavni grijeh čovječanstva. Znači, glavni grijeh ljudskog roda je što smo, kada je Sin Boži došao na zemlju, mi njega razapeli. To je gori grijeh od toga što smo psovali, što smo seksualno griješili, što smo se mlatili, svađali, krali i tako dalje. Najgori grijeh koji je ljudski rod učinio je što je razapeo Božeg Sina. A pojedinačno, ono što ostaje kao najgori naš grijeh je da kad je on to sve prošao i učinio, da mi to obezvrijedimo i odbacimo. Znači, to je ono za što ćemo biti odgovorni. Pravednost. On će kad dođe dokazati svijetu zabludu s obzirom na pravednost. S obzirom na pravednost, ukoliko odlazim k Ocu, te me više nećete vidjeti. I o pravednosti Božja riječ kaže ovako: nema pravednog ni samo jednoga. Nema razumna, nema nikoga koji traži Boga. Svi su zastranili, zajedno se pokvarili. Nema ni jednog jedinog koji čini dobro. Ja vjerujem da ovo vrlo mali broj ljudi vjeruje, a piše u Božjoj riječi. Zašto? Zato što mi vidimo nekog čovjeka i kažemo, vidiš, ovaj čovjek sad dobio radio otkaz nego da vara na poslu. Kažemo, čovjek pravedan. Onda vidimo nekog čovjeka koji ono razumno nešto objašnjava, dobro napravi, mi kažemo, evo, čovjek je razuman. Onda gledamo dalje pa kažemo, pa vidi, evo vi ovdje, vi tražite Boga, jel tako? Došli smo tu svi zajedno da tražimo Boga. Znači, nije da nema nikoga ko traži Boga. Ima, evo, ima po cijelom svijetu ljudi traže Boga. Svi su zastranili, zajedno se pokvarili, nema ni jednog jedinog koji čini dobro. Međutim, iz čije perspektive mi to govorimo?
Ovo kad mi se mjerimo. Iz ljudske, iz naše. Znači, mi ako vidimo da je neko, ne znam, ubojica, a ja nisam ubojica, mi kažemo ja sam dobar čovjek. Pa ja nisam ubojica. A viš, on je ubojica, ja sam dobar čovjek. Sad smo prošli pored prosjaka, on mu nije dao ništa, a ja sam mu dao ove 2 kune što mi ne trebaju. Ja sam darežljiv, milosrdan. Ja dajem, dijelim prosjacima. Da sam imao jednu samo sitnu, dao bi mu jednu. A imao sam najsitnije 2, pa sam dao 2. Nekad i razmijenim. Ozbiljno. To u obračunu sa svojim dobrim prijateljem iz starog grada ja imam. Moram dobro se rasporediti. Znači će me sačekati 10 puta dnevno. Ali sam kažem, to su naše usporedbe, to je bez veze. Iz Božje perspektive, znači kad Bog pogleda na zemlju i gleda ljude, on kaže ovako, nema niti jednog. Svi su zastranili. Svi su u krivu. Non stop rade zlo. Koliki koji ste roditelji, znate da ono, što izgovorite svoje djeci, zamisli da to kažeš nekome na poslu, ili da to kažeš susjedima, ili da to kažeš, jel razumijete, kad bi ono što brat bratu i sestra sestri u kući kaže, ili roditelj djeci, šta izgovori i kako se ponaša i kojim tonom, ili žena mužu kaže, to možda kod vas u braku moja ne smije ni pisnu. Šalim se. Moja mene isto sreća. Ono što mi u onom najužem našem gdje imamo, najmanji, onaj, najbliži ljudi, šta mi izgovorimo i kako se ponašamo jedni prema drugima. Pa kad bi to samo se puštalo na ekranima ili na televiziji prije dnevnika 10 minuta, zamislite to. Zamislite to. Zamislite te riječi i te tonove kad bi se čuli. A to prema najboljima se tako ponašamo. Prema najboljima. A zamisli da sad nas se pusti onda ono da se ponašamo prema svima kako bi htjeli. To ovaj susjed što ga pozdraviš i što ne moraš s njim ništa, normalno da njemu kaže dobar dan. Dobar dan, ali da toj susjed spava u kući i da nikad ne pospremi sobu i da radi ono što rade djeca, na djecu bi se izdirao. Njega, on bi dobio i peglu, jel tako? Razumijete šta hoću reći? Iz Božje perspektive, ljudski rod je pokvaren. I nema pravednog, niti samo jednoga. Ima samo jedan pravedan, a to je Isus Krist. On je došao na zemlju, a ili to vam je radosna vijest? Zvuči gadno, ali zapravo radosna vijest. Možeš se konačno opustiti i reći, znači ja sam samo jedan obični, prosječni grešnik, kao i svi drugi. Ja se cijeli život mučio da budem bolji od onog susjeda ili onog u razredu iz klupe i tako dalje. Razumijete? Bez veze ste se mučili. Nepopravljivo je. Nepopravljivo je. Čak i kada izvana sve najbolje radimo, sjetite se Ljubičine, one priče o ptičicama, kad sve izvana izgleda kao dobro, opet ono što je iznutra je gadno. Nutrina. I iz te perspektive Bog kaže, gledaj, vi ste u zabludi u tome šta je pravedno. U mojim očima pravedan je samo moj sin Isus Krist. I on jedini ima čašu punu bijele vode, a vi imate ovu punu fundača. Ili on jedini ima bijelu robu, a vi imate šporku i smrdljivu. I on je skinuo svoju odjeću i daje vama da je obučete, da možete stajati pred mojim licem u čistome. To je njegovo. On je to osvojio. To je ta zabluda, da smo mi dobri ljudi. On će kad dođe dokazati svijetu zabludu s obzirom na sud, ukoliko je osuđen knez ovoga svijeta. Znači ona najveća zabluda o kojoj mi mislimo je da će jednoga dana već doći sud. Ali to nije istina. Sud je već došao. Knez ovoga svijeta, a to je Sotan, on je već osuđen. Svaki onaj koji ne vjeruje u Isusa kaže, on je već osuđen. On kaže, neću vam ja suditi, riječi moje će vam suditi, ono što sam vam govorio. I sad pustite Eskime i Indijance. Razumijete? Pustite šta će biti sa onima tamo u džungli koji nije čuo. To, Bog je dobar i bolji od tebe i više se brine za onoga u džungli nego ti i ja. Nego pitanje je si ti čuo. Je li tebi Isus omogućio da povjeruješ? Jesi li ti čuo za njegovo ime? Jesi li ikada čuo za to da je on bio na križu i da je platio tvoj grijeh? Onda si ti odgovoran za ono što si ti primio, jel tako? Svako je odgovoran na temelju onoga za što je mogao, a ne za ono što nije mogao. I tu imamo jednu snažnu sliku koja nam govori, koja se nalazi uz najvažniji ili najpoznatiji citat u Bibliji, a to je da je Bog tako ljubio svijet.
to znači svakog od nas, da je toliko ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u njega vjeruje, nego da ima život vječni. I onda nam se za objašnjenje te slike, za objašnjenje tih riječi nam se daje jedna slika koju bi volio s vama proći, ispričati vam je šta ona stvarno znači i da onda vidimo na koji način mi možemo vjerovati onako kako Bog očekuje od nas da vjerujemo. Znači, kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako mora biti podignut sin čovječi da svatko tko vjeruje u njega ima život vječni. Da, Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u nj vjeruje, već da ima život vječni. Znači, ajmo vidjeti sada kako. Kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji. Većini ljudi ova usporedba je nejasna. Zato što ne znaju o kojem izvještaju se govori, ili ako znaju negdje možda davno iz vjeronauka ili o negdje gdje se spominjala ta priča. Ali ta priča zvuči kao jedna legenda. Međutim, to je nešto što se stvarno dogodilo u povijesnom trenutku kada je formirana nacija Izraela. Kada su Židovi izašli iz Egipta i kada su prolazili kroz pustinju, u jednoj od svojih etapa se dogodilo sljedeće. Znači ovako. Došli su na mjesto gdje nije bilo jesti, nije bilo piti, pa su prolazili kroz razne kušnje, jer ih je Bog dovodio u kušnje da vide hoće li mu vjerovati. Znači, ako im je on otvorio more i pustio da prođu kroz njega, a potom zatvorio i pobio njihove neprijatelje da ih obrani, da li će se onda on pobrinuti da oni imaju popit čašu vode? To je bila kušnja. Znate, nekad nam Bog učini velike stvari i onda mu mi vjerujemo za veliku stvar, a onda u prvoj idućoj maloj mi kažemo, hoće li? Ili kao da ga nema, ponašamo se. I onda u toj situaciji počeli su puno mrmljati, rogoboriti i prigovarati. To je inače jedna od stvari koja je u Božjem kraljevstvu zlo i smeta. Prigovaranje, mrmljanje, kako mi kažemo, žuganje, jel? I razne te druge izraze. I dok se to događalo, kao reakcija, kao kazna za to, su se pojavile zmije otrovnice koje su počele gristi ljude. I sad ja bih volio najradije da vam mogu snimiti film o tome pa da to vidite koji je to užas nastao. Znači, ne znam li to možete zamisliti. Ljudi ulaze, recimo neko ulazi u svoj šator i digne haljinu koju će obući i iznutra skoči kobra i ugrize ga i počinje oticati. Pa onda neko dijete tamo, pa muškarac, pa znači uopće bez reda na čitav narod. Ko zna koje količine zmija otrovnica, kao što su bile poplave sa onim žabama i sa obadima i sa svim onim nepogodama, sa skakavcima, sad su se pojavile zmije. I ne znam da li možete zamisliti u tom taboru užas koji je nastao kad su počeli shvaćati da gdje god se okrenu i gdje god hodaju, da se nalaze zmije koje ih ujedaju. Nekoga su možda ujele na 10 mjesta. Sam prizor zmije izaziva užas, zar ne? Gađenje, odvratnost. A sad zamislite još zmije koje su posvuda, koje ljigavo plaze posvuda i sve žive grizu. I puštaju svoj otrov u tijelo. I to su bile otrovnice. Vjerojatno još otrovnije nego što bi bio poskok ili neka naša zmija. I ono što se počelo događati da su ljudi počinjali umirati, jer je taj otrov bio jak. Znači, počinjali su oticati i umirati. I posvuda je bio vrisak, užas, teror, katastrofalna jedna strah, panika, očajanje, bijes, ljutnja. Znači, to je ta atmosfera u kojoj se to događalo. I onda Mojsije je počeo se moliti i zauzimati Bogu za narod. I Bog mu je rekao, uzmi mjed i napravi oblik zmije. I stavi je na štap. I taj štap visoko podigni u taboru. I svaki čovjek koji bude pogledao u tu zmiju, ozdravit će. I svaki pametan čovjek bi rekao na to, glupost, jel tako? Kako mogu ozdraviti od ugriza zmije gledajući u mjedenu zmiju?
Međutim, Mojsije je to odmah napravio i podigao je to tako da je to bilo vidljivo u taboru. I sad imate situaciju. Ljudi umiru po svojim šatorima, po svuda. I neko kaže, i neko posluša to što Mojsije govori i podigne svoj pogled i vidi tu zmiju od mjedi i ozdravi. Otrov je neutraliziran i on prestaje oticati i on je zdrav. Šta je on učinio? Ništa nije učinio, ljudi moji. Jel' tako? Nije učinio ništa. Sve što je napravio je da je povjerovao. Ali kako je povjerovao? Vrlo konkretno je povjerovao, jel' tako? Povjerovao je tako da je išao i gledao je u to i onda je ozdravio. Znači, kad je vidio taj prizor, kad je vidio ono što njega grize, ubija, kad je vidio sredstvo ubijanja i smrti, a ta zmija je simbol grijeha koji u naš život donosi smrt, jer nas truje. Kada je vidio to na tom štapu, na tom stupu koji je bio podignut, tko god je pogledao je ozdravio. Ali, nažalost, postojali su oni ljudi koji nisu htjeli gledati u to. Neko je možda ležao u bolovima u svom šatoru i neko mu je došao i rekao: hej, Mojsije je napravio zmiju od mjedi i stavio je na stup i mi koji smo pogledali, mi smo ozdravili. A ovaj je u mukama ležao u svom šatoru i rekao: ne pričaj gluposti. I ostao je u svom šatoru i umro je u svom šatoru. I takvih je bilo mnogo i piše tamo tisuće ljudi koji su izginuli od toga. Zašto su oni izginuli? Da li su izginuli od otrova zmijskog? Pomozite mi, jesu li izginuli zbog zmijskog otrova? Da, jesu. Međutim, da li su i drugi ljudi imali zmijski otrov? Dakle, nisu onda samo zbog zmijskog otrova. Naravno da su svi koji su umrli, umrli su od zmijskog otrova. Ali ne samo zato, nego znate zašto su umrli? Jer nisu vjerovali i pogledali u taj stup. To je bila jedina razlika između onoga koji je preživio i onoga koji je umro. I jedan i drugi su griješili, i jedan i drugi su mrmljali, i jedan i drugi su zaslužili kaznu, i jedan i drugi su bile loše osobe, i jedan i drugi su bili ugriženi od zmija, i jedan i drugi su bili otrovani, i jedan i drugi su umirali. Razlika je bila samo u tome što je jedan podigao svoj pogled i pogledao na taj stup i ono što je vidio gore, to ga je ozdravilo. I sad nam kaže tekst: kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako mora biti podignut sin čovječi, a to je Isus Krist, da svatko tko vjeruje u njega ima život vječni. Znači, Pavao je propovjedao pa kaže: vas kojima je Isus Krist kao razapeti bio stavljen pred oči. Imamo li mi mogućnost vidjeti danas Isusa Krista razapetog na križu? Na način kako su oni fizičkim očima mogli vidjeti mjedenu zmiju. Da li mislite da se to odnosi recimo na to ako stavimo ovdje jedno veliko raspelo i na njega stavimo kip sa Isusom na križu i ko bude gledao u to da će ozdraviti od grijeha? Jel mislite da se na to odnosi? Jesmo li svi vidjeli puno takvih raspela u životu? Jesmo. Je li to donijelo potpuno ozdravljenje u naš život? Očigledno da se radi o nečem drugom. I Stari Zavjet je uvijek fizički vidljiv, a Novi Zavjet je uvijek duhovni. Duhovna slika toga. I evo, ja bih volio, ovdje kaže Pavao da im je Isus Krist kao razapeti bio stavljen pred oči. Ja bih volio da napravimo jednu duhovnu vježbu jutros. Ako to želite, da zatvorite svoje oči i da probamo promotriti duhovnim očima. Znači, u jednoj meditativnoj molitvi, u jednoj u mislima, da možemo vidjeti, sad kad sam ja vama opisivao ovo sa Mojsijem i sa zmijama, da li dok ja to govorim, da li se vama prikazuju prizori toga? Jel vam se događaju da vidite nekakvu sliku, neke žene koja trči tamo ugrižena i tako dalje? E, na takav način, znači, oni su imali priliku da fizički vide i vjeruju i ozdrave. A ono što mi imamo, imamo mogućnost da u duhu vidimo ono što se dogodilo na križu. I evo, ja vas sad pozivam, ja ću vam pokušati ukratko ovo napraviti što je ovdje Pavao rekao, a to je prikazati Isusa Krista kao razapetoga pred vašim duhovnim očima. I možemo uzeti jedno 5 do 10 minuta da se isključite od drugih ljudi, da ne gledate kako ko sad prati šta i da samo razmišljate o ovim riječima koje ću govoriti.
Znači imamo trenutak u kojem Isus Krist, koji je bez grijeha, koji je samo ozdravljao ljude, oslobađao ih je od njihovih bolesti, koji je hranio gladne, koji je čak uskrsavao mrtve. Imate situaciju u kojoj je potpuno nevin. Potpuno nevin. U vrtu dok moli, on zna šta ga čeka. On zna da će on, kao što je ta zmija bila podignuta na stup, da će on biti pribijen na križ i dignut na stup. I on moli u Getsemanskom vrtu. I dok moli, njemu izlaze guste kapi znoja koji je kao krv od agonije kroz koju prolazi. I on se moli, ako je moguće, ako ima bilo koji drugi način, da ne mora ići na križ. I u tom trenutku, ne kao u filmu u kojem dolaze neki vojnici uredno pošišani sa uniformama i oružjem, nego dolazi gomila, dolazi skupljena za tu priliku. Gomila sa toljagama, sa mačevima, kao na razbojnika. Hapse ga, vežu, odvode ga na suđenje, suprotno njihovom zakonu sude mu po noći, bez odvjetnika, bez ikakve zaštite, dolaze lažni svjedoci koji ga optužuju, čitav njegov narod u jednom trenutku, najviši njihovi predstavnici osuđuju ga na smrt. Budući da nemaju pravo izvršiti tu smrtnu kaznu, angažiraju rimsku svjetovnu vlast. I čovjek koji u to vrijeme sudi u ime rimske vlasti, kaže ovaj je nevin, nemam ga za što osuditi. I pita šta da radi s njim. I ne znam ili možete zamisliti taj prizor. Svi ljudi. Gomila ljudi koja stoji. I on ih pita šta da radim s Isusom. I oni vrište i viču i vitlaju prašinu i govore razapni ga, razapni ga. Sjetite se, nema pravednog ni samo jednog. Da smo u toj gomili, postoji mogućnost da bi i mi to vikali. Da bi ga se odrekli ili barem posramili ili se udaljili, ali sasvim sigurno nitko tamo nije digao glas i zauzeo se za njega. I nakon toga počinje tortura. Znači, čitava jedna četa vojnika se iživljavala na njemu. Pokrivali su mu glavu, onda su dolazili sluge koji su se sada ohrabrili. I ne znam da li možete vidjeti to kako sluge koje su inače moraju stalno izvršavati sve ono što gospodari kažu, koji ne smiju pisnuti, kako su se oni sad razmahali. I oni mu lupaju pljuske, udaraju ga šakama, izruguju mu se, vojnici ga mlate, počinje bičevanje, krv pljušti posvuda. Njegovo lice, kaže u Bibliji, da je njegovo lice više nije ličilo na ljudsko lice, jer je bio pun modrica, rana i krvi, pun podljeva, da mu je bilo lice deformirano, da nije više obličjem sličio na čovjeka. Tjeraju ga da nosi tu gredu, da nosi teško drvo, pod njim pada, ruši se. Cijelo tijelo mu je u ranama. Probijaju mu ruke i noge, uzimaju velike klinove i probijaju mu ruke i noge, zabijaju ih za drvo. Dižu ga u visinu. Nabili su mu prije toga trnovu krunu. Stavili su mu od oštrog trnja spletenu krunu koju su mu nabili na čelo. Po cijelom licu mu se slijeva krv. Zgrušava se, crna je. Ruke, noge, leđa, sve, nema gdje nema rane. I on stoji razapet na tom križu, prebijen, pljuju ga u lice. Vrijeđaju ga. Skidaju ga do gola, da bi bio i osramoćen. Kada čovjeka skineš do gola, to je sramota. Svog Mesiju, ono koji je postao spasitelj, ono koji im je djecu liječio, koji im je ozdravljao majke, onoga koji ih je hranio i branio. Mi, sada govorim, smo razapeli. Mi ljudi. Pljunuli, razapeli, prebili, odbacili, izrugali. Međutim, dok on gore
na tom križu visi. Takav vrijedan samo prezira, potpuno ranjen, slomljen, bez moći, bez snage. Ono što ti vidiš dok on visi na križu je da gore visi zbog tvojih grijeha. Zbog tvojih sitnih laži, zbog tvog ponosa, zbog bludnosti, zbog psovki, zbog krađa, zbog idolopoklonstva, zbog zavisti, zbog sitne zloće i krupne zloće, zbog nasilja i agresivnosti, zbog licemjerja. I vidiš na tom stupu, kao što je Mojsije podigao zmiju, ti gore vidiš ono što te dole grize. Ti na tom prizoru razapetog Isusa Krista možeš vidjeti i sebe kako primaš kaznu. Jer on to čini umjesto nas. I on je sam pretvoren u grijeh. Na tom križu više ne visi samo onaj predivni Isus koji je učio istinu, koji nas je ozdravljao, koji kad bi nekog pogledao u oči, čovjek bi bio prenesen u kraljevstvo Božje. Nego vidiš patnika, mučenika, bjednika, kojeg najgori od ljudi preziru i smatraju lošijim od sebe, a on te upravo u tom trenutku spašava. I ako vidiš Isusa razapetog na križu, i ako vjeruješ da je on to učinio umjesto tebe, onda si u ovom času, sad, u Isusovo ime, ozdravljen. On ti prašta tvoje grijehe. Samo mu ih priznaj. Samo mu reci sada, molim te, oprosti mi što sam griješio. Hvala ti za tvoju žrtvu. Recite mu to slobodno. I njegova krv koja kapa s tog križa, postaje zapravo očišćenje naših grijeha. Jer kako ona kapa po nama, tako mi postajemo bijeli nego snijeg, kaže u Izaiji. Ne može ostati ravnodušan. Može to ili prihvatiti ili odbaciti. Jedan razbojnik se rugao, a jedan je povjerovao. Obojica su bili razbojnici, obojica su bili grešnici, obojica su nakon toga umrli, ali jedan je imao vječni život, a jedan je otišao u propast. Zašto? Koja je razlika? Vidio je i vjerovao je. Da li ti vidiš Isusa koji je razapet pred tvojim duhovnim očima? I da li vidiš da je to zbog tvojih grijeha, ne zbog nekih zlih ljudi, nego zbog tvojih grijeha i zbog mojih grijeha? Ja kada sam to vidio, povjerovao sam da je to tolika ljubav i žrtva da je to učinio zbog mene. Ako ti vjeruješ da je on to učinio zbog tebe, samo mu zahvali. Zahvali mu. I reci da primaš njegovu žrtvu, da je visoko cijeniš i da ga pozivaš u svoj život. Ako ti neka konkretna stvar dolazi na pamet, ako te za nešto tvoja savjest sad osuđuje, ako nešto konkretno pritišće te kao tvoj grijeh, onda mu reci: Isuse, priznajem ti da sam učinio to i to. I reci mu konkretno. Nemoj mu reći samo sve moje grijehe, nego reci mu konkretno. Reci mu ono što te pritišće. I zamoli ga da te sada od toga očisti i oslobodi. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse, što ti čistiš od grijeha i spašavaš. I znate, kao što su oni ljudi u pustinji hodali zdravi i nastavili živjeti sa svojim djecom ili svojom obitelji samo zato što su pogledali i povjerovali, tako i mi možemo nastaviti živjeti ako vjerujemo u ono što se dogodilo na križu. Ako kada nam je prikazan križ, stavimo svoje povjerenje u to, pouzdamo se i kažemo: ja ovisim o tome što se dogodilo tamo. Tvoja sudbina ovisi o tome što je Isus učinio na križu. Tvoja vječna sudbina, ne samo ovaj život. Ovaj život i tvoj vječni život
ovisi samo o tome što je Isus učinio na Golgoti, razapet na križu. Neka je slava Isusu Kristu.